Dobar dan svima. Jučer popodne završili smo s izradom odluke o financiranju nužnih rashoda grada Zadra za razdoblje od 3 mjeseca. Odluka je objavljena i stupljena je na snagu. Tom odlukom osiguravaju se plaće i ostala materijalna prava djelatnicima svih korisnika gradskog proračuna po neizmijenjenim uvjetima. I to je zapravo jedina dobra vijest. Suprotno dijelu gradskih vijećnika kojima je ta odluka rješenje za sve probleme, nažalost, život, proračun i zakon funkcioniraju drugačije. Plaća i ostala materijalna prava idu, za sve ostalo ostaje problem, a financiranje nužnih troškova znači upravo to. Nužno za održavanje vitalnih funkcija grada. Problem ostaje i daleko je od rješavanja. Riješiti se može tek zakonitim proračunom, a to je pak na gradskom vijeću. Mislim kako je prije obrazloženja potrebno ponoviti neke činjenice koje su prethodile ovoj odluci. Pod 1. Pozivao sam uporno i pravovremeno sve klubove na zajedničku izradu nacrta prijedloga novog proračuna. Tada se odazvao samo SDP i Domovinski pokret. A s njihovim prijedlozima pred vijećnike je došao zakonit i uravnotežen proračun. Od 2. Ipak, većina u gradskom vijeću izglasala je na kraju nezakonit proračun, na što su upozoreni u raspravi prije izlaganja. Temeljito i iscrpno sam pojasnio sve okolnosti za svaki amandman pojedinačno. Pod 3. Nakon sjednice, pozvao sam ih da povuku amandmane koji nisu usklađeni sa zakonom, a njih je 16, jer su usvojeni unatoč tome što su u proračun uvršteni na teret već ranije ugovorenih i preuzetih obaveza. Napravio sam sve, ama baš sve što je bilo moguće, kako bi izbjegli donošenje odluke o obustavi izvršenja proračuna. Pod 4. Pozvao sam vijeće na održavanje nove sjednice, kako bi proračun uskladili sa zakonom o proračunu. Sve su ignorirali i nakon toga što su postali svjesni da su moja upozorenja bila istinita, a njihovi prijedlozi nezakoniti. Izvijestio sam potom nadležno Ministarstvo financija i uprave o nezakonitom aktu i u tijeku je proračunski nadzor Ministarstva financija. S raspoloživim sredstvima u iduća 3 mjeseca neće se moći započeti s brojnim radovima na izgradnji komunalne infrastrukture, a poput izgradnja infrastrukture stanova za mlade u crkvu, energetska obnova osnovne škole Šimuna Kožičića Benje, osnovne škole Stanovi i osnovne škole Petar Preradović, igrališta plovanja i sinjoreta, parka uz prometnicu Kažimira Zankija od puta Bokanjca do Žmirića, parka na plovanji, upravo kupljeno zemljište odašiljača i veze, riva, parterno uređenje, zeleni pojas obale kralja Petra Krešimira IV. Nema novaca, a nije ih ni bilo onako izglasani na amandmanima, niti za otkup zemljišta potrebnih za niz novih gradskih prometnica. Ceste Jakova Šubića od Cezana do veterinarske stanice. Evo, moje prvo poništenje javne nabave koje je bilo upravo sada gotovo. Evo, to je sramota. Rekonstrukcija ulice Nikole Tesle. Rekonstrukcija ulice Nikola Šopa, rekonstrukcija dijela Krešimirove obale. Morat će biti i dostatnih ušteda na održavanju komunalne infrastrukture. Ne mogu dovoljno naglasiti koliko je važno za grad da većina u gradskom vijeću još jedno preispita svoje odluke vezano za izglasavanje nezakonitih amandmana i donesu zakonit proračun. I kad to naprave, možemo se vratiti političkim prepucavanju ili pripetavanju kako god i gdje god žele, ali na ucjene njihove ja ne pristajem ili ne mogu pristati kako god planiram. Ignorirali su sve dosadašnje pozive. Ipak, evo, pozvat ću opet većinu da već sutra održe sjednicu gradskog vijeća, prekinu ovu agoniju
i odblokiraju grad. Imaju dovoljno ruku za to, imaju također dovoljno ruku za raspuštanje gradskog vijeća i ta odluka je na njih. Evo, hvala.